Dobar dan, gospodine predsjedniče. Dobar dan. Ste s kraćim prekidima još od veljače 1967. godine, pa ste svakako meritorni procijeniti razinu Dinamovog europskog dosega ove sezone. Gdje biste vi ovaj rezultat smjestili u povijesnim razmjerima? Pa, obzirom na moj staž i da tako kažem, spoznaje u ovih 50 godina, pa nešto i više čak, mislim da je ovaj rezultat, to jest igranje UEFA lige u proljeće, da je to vrh, da je to jedan od boljih, ako ide u grupu najboljih rezultata Dinama i može biti negdje se nositi, komparirati, uspoređivati sa onim osvajanjem UEFA kupa ili finale UEFA kupa, tako da je to jedan fantastičan rezultat. Današnji Dinamo u velikoj mjeri svojevrsni spoj mladih domaćih igrača, iskusnih inozemnih pojačanja, dakle igrača različitih profila i iskustava. Što je po vašem mišljenju osnovna snaga sadašnje momčadi i kolika je ovdje uloga trenera gospodina Nenada Bjelice? Da, to je ovako jedno dobro pitanje. Ja, obzirom da pamtim puno Dinamovi momčadi i igrača, možda neću da budem isključiv. Možda smo imali u toj povijesti, u tom periodu i boljih igrača i boljih momčadi, ali ova ekipa, zašto je ona vrijedna? Ona se nju krasi jedno zajedništvo, jedna atmosfera, jedan veliki broj igrača. To se vidjelo na ovim pripremama koji djeluju praktički kao jedan. I to je isključivo, ja moram reći, zasluga našeg trenera Bjelice, koji je od, ja bih rekao, 26-27 igrača napravio dvije gotovo jednake momčadi, a to se rijetko događa i zato velim da je to glavna kvaliteta i koja je polučila uspjeh kakav je. Kako bi Dinamo izgledao da danas vrede pravila iz 60. godina, odnosno da domaći igrači nemaju pravo odlaska u inozemstvo od prije 28. godine, da suparnički klubovi u Europi imaju samo po dvojicu stranaca, te da u jednom europskom kupu nastupa samo po jedna momčad iz svake zemlje. E sad, to je, znate, to je sad ovako mala špekulacija kako bi izgledao da igrači ne mogu prije 28. godine odlaziti iz kluba. To je sad jedno pitanje koje teško je to reći. Je li? Sigurno da je ni ovo, da igrači praktički još nisu ni došli u zrelo doba, da napuštaju klubove, isto nije dobro. A teško je uspoređivati, praviti prognozu šta bi bilo da se igrači nisu išli u pečalbu nakon 28 godina. Ja mislim da je to ima svoj za i dobro. U svakom slučaju, mi smo se prilagodili tome i mislim da neki način to dobro djeluje. Istini za volju, imamo već i neki dokaz da kad mladi igrači odu prerano, da je to puno veća šteta za njih, po dobro i za klub, i da to već polako se stabilizira. Tako da mi ne možemo više taj trend promijeniti, jer su prilike i uvjeti sasma drugačiji nego kao što su bili prije 30-40 godina. Dinamo 60. godina imao zapažene europske rezultate. Finale Kupa Velesanskih gradova 63. osvajanje istog natjecanja 4 godine kasnije. Plasman u proljetni dio natjecanja u sezoni 69-70. Koliko je toj generaciji uz navedena pravila bilo lakše i možemo li ih uopće uspoređivati? Pa, mislim, teško je uspoređivati. To su veliki uspjesi. Bit u finalu UEFA kupa, bit pobjednik kupa, bit tu u vrhu, to je sigurno veliki uspjeh. Ali sad kad uzmete uvjete i prilike koje vladaju danas, recimo osvojiti grupu u takmičenjima u UEFA ligi, doći u 16. finala, i to je isto fantastičan uspjeh. Tako da mislim da je to jedan, skoro bi rekao, mogao bi izjednačiti po kvaliteti, po uspjeh. I taj uspjeh kojeg smo postigli prije puno godina kao finalisti, kao osvajači, sa ovim što radimo danas, i sad neću da prognoziram, ja sam se šalio, ko zna šta ćemo napraviti ove godine, možda se, je li, ovako slikovito rečeno, vidimo u Azerbejdžanu na finalu. To je ovako jedno snoviđenje, ali neću iz toga praviti ništa. Da. Svi imamo iste snove. Da. Koje su vam utakmice ostale u najboljem sjećanju? Pa i to je teško reći. Recimo, najviše se sjećam ove dvije utakmice sa Licom kad smo igrali finale UEFA Kupa Velesajmskih radova, to je UEFA Kup danas. Ne znam šta je bilo bolje u Zagrebu ili ono u Licu. Dakle, 2-0 u Zagrebu i 0-0 u Licu. Mislim, to su bile
Atmosfera je bila odlična, jedan tonus koji je bio pravi, športski, uzmite 67. godinu. Mislim da je cijeli Zagreb bio na nogama, to je nešto što sigurno ne mogu zaboraviti. Plasman u proljetni dio natjecanja samo je kruna Dinamovog europskog kontinuiteta. Klub je 10 godina uzastopno, 14 puta ukupno igrao u skupinama europskih natjecanja. Je li to veći doseg taj kontinuitet ili sam plasman u proljetni dio natjecanja? Slušajte, već ovo da ste vi 14 puta bili u europskim, to je jedan hvale vrijedan uspjeh i ne bi ga ni najmanje pocijenio. Ja bi, mislim da još to da pridodam tome kad se uzme da je to jedan ozbiljan izvor prihoda danas za nas, mi mislimo da je to nešto što mora biti, ja bih rekao, prioritet našeg kluba i tako se organiziramo i tako pravimo strateške i sportske planove da ostajemo što duže u evropskim takmičenjima i zato taj kontinuitet zavređuje svaku pohvalu. Dinamo se nalazi u temeljima uspjeha hrvatske reprezentacije na svjetskom prvenstvu u Rusiji. U osvajanju srebra sudjelovao je čak 14 igrača koji su prošli kroz Maksimirski klub, pri čemu su desetorice i ponikli u našoj školi. U toj kategoriji Dinamo povijesni rekorder u finalima svjetskih prvenstava. Je li stvaranje takve platforme za reprezentaciju veći uspjeh od samih klubskih rezultata? Pa slušajte, jedno i drugo već govori samo za sebe. Ja ne bi sad to možda teško izjednačavati. Činjenica da vi dajete u hrvatsku nogometnu reprezentaciju da 14 igrača ponikli stvoreni, da tako kažem, u Dinamu, govori samo za sebe. A ta reprezentacija osvojila drugo mjesto. To znači samo jedan dobar klub, dobro organiziran klub sa dobrom školom može tako nešto napraviti. I to kada uspoređujete, sami ste rekli, sa ostalim u svijetu, onda vidite da ste tu svojevrsni rekorder, što je opet jedna velika pohvala. I mislim, i ja sam uvijek ponosan na to, i kad kažete u temeljima hrvatske reprezentacije, to znači njezinog uspjeha. To je i potvrđeno. Vidjeli ste kakvo oduševljenje, kakvu atmosferu su napravili navijači zahvaljujući tom uspjehu u Rusiji. Trener Viktorije iz Plzena, gospodin Pavel Vrba, ističe da mu je važniji naslov prvaka Češke nego prolaz u sljedeći krug europskog natjecanja. Je li takva izjava iznenađenja u kontekstu hrvatske javnosti gdje Dinamovi domaći trofeji možda i nemaju veliki odjek? Pa ne bi. Ja mislim da je to sad, on ima svoje razloge zašto je to rekao, ali ja ne bi tu. Za nas je domaće prvenstvo itekako važno, ali također ovo kojeg igramo u Europi, bez obzira da li se radi o Ligi prvaka ili se radi o UEFA kupu, mi jedno i drugo respektiramo, trudimo se da u jednom i drugom imamo uspjeha. A jasno da domaće prvenstvo je temelj svega i to neobično štujemo i to neobično respektiramo, jer bez domaćeg prvenstva, odnosno plasmana, vi ne možete ići dalje iz Hrvatske, ne možete ići u Europu. Veći europski klubovi pune 15 do 20% proračuna prodajom ulaznica marketingom. 40% dobiju od sponzora, 40% od TV prava. Kako uopće opstati u takvom društvu kada su ovakve stavke u našem okruženju teško zamislive? Dinamo gotovo 90% budžeta puni transferima i nagradama od UEFA. Ne samo da je to dobro pitanje, nego to je naša glavna preokupacija. Za razliku od tih evropskih klubova kojima se mi moramo takmičiti u Evropi, bez obzira u kojoj ligi i gdje, naš problem je upravo taj što mi uz sve napore evropska takmičenja, bilo Ligu prvaka ili UEFA kup, to su nama dva glavna izvora prihoda. To znači, to je pitanje naše egzistencije. Sigurno da nismo u prednosti kad je reč ili jednaki sa našim partnerima u Europi, jer oni praktički, ako oni pune budžet sa 40% od evropskih takmičenja, drugo sponzori i tako dalje, ja moram reći, to sam već nekoliko put, da je naš budžet leži 90%, možda nešto i više na transferima i prihodima iz Evropske liga. To samo za sebe govori s kojim naporima i kako se mi borimo za egzistenciju kluba. Tu moram još dodati nešto što niste pitali, a to je naš problem je stadion. Nama prijeti opasnost radi svih mogućih sigurnosnih
situacija da dođemo u situaciju da ne možemo igrati na ovom stadionu. I zato ulažemo ne male napore da pokušamo riješiti to pitanje samo financiranjem u suradnju grada, da riješimo to pitanje i da se svaki jedan ozbiljan klub kao što je Dinamo mora to imati riješeno. Inače, ne vidim dobru budućnost ako to ne uspijemo riješiti. Dugo ste u klubu. Koliko vas kao predsjednika Dinama čini ponosna činjenica, recimo na onoj jučerašnje redove za ulaznice, nogomet se vratio u grad, Dinamo ga je vratio? Pa čini me jako ponosnim i zadovoljnim. Znate, mi imamo jednu percepciju, ne znam za koga, pa kad govorimo o Dinamu, onda je to još nešto teža situacija, jeli? Te klub ovakav, te onakav, te ovo, te ono, te nema oni navijača, nema ništa. Ne, Dinamo, ja sam neki dan dobio nekakve podatke, jel? Ne znam, neću sad da idem, ali kad mi neko kaže da Dinamo ima prijatelja, navijača, nema članova, preko 2 miliona kad je riječ o Hrvatskoj i dijaspori, onda to vam nešto govori. Vi morate imati jedan respekt i poštovanje prema toj činjenici. A ovo što ste rekli, ovi redovi jučer za utakmicu, kad se još nije ni prva odigrala, pokazuju koliko je to, koliki je interes, koliko se voli Dinamo i koliko su našim navijačima i našim prijateljima dragi i važni uspjesi Dinama. Gospodine predsjedniče, hvala vam lijepo. Hvala vama.